jer vi meni ovdje sada govorite da ste postupali u dobroj vjeri očekujući da trgovci prilikom konverzije u euro neće dizati cijene. Sad ću vas nešto pitati, pa jeste li vi glupi? I molim vas da birate riječi, neprimjereno je postavljati pitanje jeste li glupi jer bi se to možda pitanje moglo uputiti i vama, pa bi bilo vrlo neugodno i upozorio bih svakoga ko bi to učinio.